Danas na Božiću u programu Dubrovnik TV Neta s nama je monsignor Mate Uzinić, dubrovački biskup. Dobar dan. Dobar dan. Biskupe, u ovoj posljednjoj godini koja je na isteku događalo se puno toga u našoj biskupiji, međutim od svih događaja nekako je najupečatljiviji susret mladih katolika koji se održao u Dubrovniku gdje je došlo 20.000 mladih. Dosta ljudi bilo skeptično oko organizacije, oko svega, međutim, taj susret ipak prošao u najboljem redu, a možete li nam vi reći iz vaše perspektive što je on donio vjernicima, općenito građanima Dubrovnika i biskupije? Pa ja se slažem s vama da je to najvažniji događaj koji je za našu biskupiju, a usuđujem se reći i za naš grad, dakle, je u civilnu dimenziju društva bio u prošloj godini. Mi mislimo da je brojka malo veća od 20.000, negdje računamo do 35.000 mladih da je došlo u grad. Što je značio taj događaj za naš grad, ovisi iz kojih pozicija se gleda. Za naše mlade je značio svojevrsno buđenje, svijest da su oni kao domaćini tog susreta važni, da oni mogu, a eto pokazalo se na kraju da mogu. Dakle, dogodilo se jedno buđenje naših mladih koji su doista se pokazali kao pravi domaćini. Dogodilo se s druge strane jedno buđenje našeg grada. Kad sam najavio taj susret, svi su od početku bili skeptični, pa kako ćemo mi, gdje ćemo mi primiti te ljude, osobito što se to dijelom poklapalo i već s početkom sezone. Međutim, kad su ljudi shvatili važnost i vrijednost toga, kad su otvorili svoje domove, pokazalo se da smo mi u Dubrovniku puno bolji domaćini nego li se to pretpostavljalo. Svi su nas držali ono samo kao one kojima je stalo samo do dobre zarade, a evo mi smo pokazali da imamo srce i otvoreno i za one koji nam u materijalnom smislu nisu ništa pridonijeli. I ako bih ove dvije stvari, dvije dimenzije, mladi i svi mi ostali, želio spojiti u jednu riječ, onda bih rekao da se sa susretom Hrvatske katoličke mladeži ovdje u Dubrovniku dogodila velika radost za naš grad. Mislim da smo mjesecima nakon toga od te radosti mogli živjeti, a i da i sad se s radošću prisjetimo svih tih trenutaka. Ta radost je bila tako velika da je niti vremenski uvjeti nisu mogli poništiti. S druge strane, ja mislim da je uvijek važno kad se govori o susretima Hrvatske katoličke mladeži istaknuti ono što su oni koji su došli ovdje ponijeli sa sobom. Oni su uzeli dio tog našeg gostoprimstva i dio te svoje radosti. Iz tog susreta su to, vjerujem, prenijeli u svoje domove. I prema onim reakcijama koje smo nakon toga dobivali, ta radost je također živjela u svim sredinama gdje su se vratili naši mladi. Ove godine vi ste baš osobno poslali dvije poruke sa vrlo važnih mjesta u Hrvatskoj i hrvatskoj javnosti i vjernicima. Jedna je ona iz Bleiburga o pomirenju i druga je ona iz Vukovara o oprostu. Možete li nam reći, recimo, o tom oprostu? Da. Je li moguće oprostiti ako istina još uvijek nije poznata? Je li moguće oprostiti nekome koji još uvijek ne zna gdje su njegovi najmiliji i tako? Nedavno sam bio u našem svećeničkom domu pa smo baš imali jednu raspravu na tu temu. Je li moguće oprostiti dok se druga strana nije prepoznala kao ona koja traži oproštenje, koja nije spremna na to da popravi štetu koliko je to moguće koju je napravila. Ali ja sam u Vukovaru napravio razliku između oprosta i pomirenja. Mislim da je to o čemu govorimo preduvjet pomirenja. A da za oprost koji je ipak poziv na jedno kršćansko savršenstvo, ne trebamo čekati druge, nego trebamo oprostiti zbog sebe, zbog onog poziva Isusovog na ljubavi prema vlastitim neprijateljima, zbog činjenice, evo,
slavimo Božić, da Bog u svojoj želji da nam oprašta i da nam oprosti se obličuje u malo dijete, dolazi s nama bez ikakvih pretenzija jer nam želi oprostiti. Dakle, kako Bog prvi oprašta prije nego li mi bilo što napravimo, mi koji smo u njega povjerovali, mi koji vjerujemo Isusa Krista koji se utjelovio, koji je živio među nama, koji je umro na križu iz ljubavi prema nama, koji je uskrsnuo i koji nas je pozvao na savršenstvo, rekao nam je na jednom mjestu, budite savršeni kao što je savršen vaš Otac nebeski, ne bismo se smjeli zadovoljiti minimumom. Ja znam da je meni puno lakše govoriti o oprostu nego onom koji je osobno doživio bilo što. Ali smatram isto tako zbog onog koji je doživio to što je doživio, da bi on mogao ozdraviti, da bi on mogao biti ispunjen radošću, da radi sebe samoga prije svega treba naći snage i mogućnosti oprostiti. A pogled u Isusa pokazuje kako još jedna stvar je koja je pritom bitna. Mi ne ovisimo samo o svojim snagama. Mi se otvaramo u molitvi Gospodinu, mi primamo njegovu milost, trebamo se otvoriti njegovom Duhu Svetom. On će nas ispuniti snagom da možemo to činiti što se ljudski čini nemoguće. U Bleiburgu ste pozvali na pomirenje između, recimo sad to kolokvijalno tako, partizana i ustaša. Hrvatska se već 50-60 godina bori unutar sebe. Neprestano se, kad god dođe do bilo koje rasprave u Saboru, problema, uvijek se razdvajaju partizani, ustaše. Što se treba dogoditi da u Hrvatskoj napokon ova 4 milijuna ljudi postanu zajedništvo, postanu Hrvati, a da se ne dijele na takve ideološke podjele? Nešto bi se trebalo dogoditi. Što je to? Što bi trebalo bi se dogoditi? Pomirenje. Bez pomirenja teško bilo što može funkcionirati. Vi znadete da i na nižim razinama uzmemo za primjer obitelj, se ne raspada obitelj u kojoj imamo ovaj ili onaj problem, u kojoj smo ostali bez posla, neko se razbolio, dogodila se nesreća, nego se raspada i obitelj u kojoj nema povezanosti, nema jedinstva, nema onog što čini, drži obitelj na okupu. Mi smo u Hrvatskoj trenutno upravo u toj fazi, trenutno ovih sve godina koje mi imamo. I što nam treba? Pa trebamo pokušati naći jedan zajednički konsenzus o bitnim nacionalnim pitanjima i nacionalne prošlosti i nacionalne sadašnjosti, ali i nacionalne budućnosti. Dok pronađemo nešto što nas povezuje, čini nas jedinstvenim narodom, nemamo razloga ostati zajedno. Kao što nismo imali razloga ostati u Jugoslaviji jer nas ništa nije više povezivalo s tom zemljom, tako ako se budemo ovako na ovaj način ponašali, ćemo doći do tog trenutka da ćemo se pitati pa što mi uopće radimo zajedno, ali koji način podijeliti? Ovo smo mogli podijeliti, znali su koje su to republika, kako u Hrvatskoj to napraviti. Mi jesmo jedan narod, zapravo pokazuje se ovim, na ovim temeljnim pitanjima da mi još nismo postali jedan narod. Moja poruka iz Bleiburga je bila da je jedan od načina otkrivanja istine. Jer se mi sporimo oko nekih bitnih točaka naše nacionalne povijesti, imamo dva različita pogleda. Na onu ratnu koju simbolizira Jasenovac, onu poratnu koju simbolizira Bleiburg, ali čini mi se da mi polako stvaramo i neku treću. Pod utjecajem ovih novih kretanja i mislim da je tu zapravo razlog glavni zbog kojeg branitelji prosvjeduju, stvaramo i dvostruki pogled na ovu našu noviju povijest, na povijest 90-ih godina, na onu borbu za oslobođenje. Popustili smo nekim silama koje su željele izjednačiti i agresore i žrtve. Ovo ne znači da mi ne trebamo prepoznati i zločine koji se dogodili, ali zločinci imaju ime i prezime, nego znači da ne možemo dozvoliti da se stavlja jednakost između onoga koji je napadao Vukovar i onoga koji je, Vukovar je samo primjer, Vukovar branio, ali tako i s cijelom domovinom. Evo, smatram da trebamo pokušati pronaći istinu,
zato što još mi nismo utvrdili istinu, smatra najodgovornijim političare koji i dalje ideološki opredjeljeni bilo za jednu, bilo za drugu stranu, gledaju nekakve svoje interese, a nemaju zajednički, nažalost, interes da se konačno utvrdi istina. Jer ako ja cijelo vrijeme ustrajavam na svojoj istini o pojedinom događaju, a potpuno niječem istinu onoga drugoga o tom događaju, ili sa svoje strane, makar sam to dužan, ne čini sve da bi se utvrdile činjenice, pa da bismo onda došli do jedne objektivne istine, onda sam odgovoran za to stanje. I mislim da je moguće, još uvijek da je moguće, utvrditi objektivnu istinu o Jasenovcu, objektivnu istinu o Blajburgu, da je moguće, bez obzira na sve utjecaje sa strane, jer netko i želi da mi budemo zavađeni, nekome nije stalo da mi imamo nacionalni konsenzus oko tih pitanja, dakle da nađemo zajednički nacionalni konsenzus, da prihvatimo tu istinu, ne možemo promijeniti ono što je bilo, moramo se sa svojim zlim činima suočiti, kao što moramo također prepoznati i naše žrtve i onda pokušati okrenuti tu stranicu, zaključiti rat. Ne možemo više biti ustaši i partizani, nego početi pisati u sadašnjosti novu budućnost. Za kraj ovog razgovora, biskupe, molim vas, pošaljite jednu poruku našim vjernicima, građanima povodom Božića i Nove godine. Božić je mjera Božje neizmjerne ljubavi prema nama. Bog je u Božiću došao među nas bez političke i vojne moći, skroman, ponizan, u solidarnosti sa onim najslabijima, najbespomoćnijima među nama, s onim koje Papa naziva da žive na egzistencijalnim periferijama siromaštva, a sve zato da bi nam pokazao koliko i kako nas ljubi. I još nešto, da bi i nas naučio kako se ljubi. Evo, zagledajmo se u njegov primjer, dozvolimo Bogu Božiću da i nas zahvati svojom ljubavlju i da nas potakne na ljubav. S tim mislima i željama, svim vjernicima grada Dubrovnika i Dubrovačke biskupije i svima onima koji će na bilo koji način se susresti s ovom porukom, želim sretan Božić, a svima, bez obzira na vjeroispovijest, želim blagoslovljenu 2015. godinu. Nešto originalno, dostupno i prelijepo, odaje i onoga tko dariva i onoga tko prima dar. Nešto iz bogate dubrovačke baštine i nešto za baštinu. Ostanite opušteni za najljepše razdoblje u godini. Božić je blizu, a suvenirnica dubrovačkih muzeja u Kneževom dvoru još i bliže. Uz popust do 20% na sve svoje suvenire, do kraja godine uživajte, odaberite, usrećite, jer darivanjem baštine darivate i baštinu. Replike muzejskih predmeta, kućnih potrepština i dekoracija, odjeće i modnih dodataka, nakita, prigodnih čestitki, knjiga i kataloga, slikovnica i igara za učenje za najmlađe. Važno je odabrati pravi dar, ali važno je odabrati i pravo mjesto. Suvenirnica Dubrovačkih muzeja u Kneževom dvoru otvorena je svaki dan od 9 do 16 sati. Što je Božić nego ljubav?